utorka 24. listopada do petka 27. listopada odigrati glavna runda Lige prvaka u futsalu. Kao što znate, Futsal Dinamo je domaćin, a na turniru će sudjelovati prvaci Švedske, Orebro Futsal, prvaci Crne Gore, Titograd, te prvaci Poljske, Konstrakt Lubava. Utakmice će se igrati utorak, srijedu i petak, četvrtak je dan odmora. Utakmice će na sve dane biti u istim terminima, u 16 i 19 sati. Turnir će otvoriti zapravo prvaci Poljske i Crne Gore, znači Lubava i Titograd. U 19 sati, isti dan, utorak, igraju Futsal Dinamo i Orebro. U srijedu će prva utakmica dana biti Orebro i Titograd, druga utakmica Futsal Dinamo i poljski prvaci Lubava. Te u četvrtak je, kao što smo rekli, dan pauze i u petak zatvaramo turnir sa prvom utakmicom između Orebroa i Lubave, te Futsal Dinama i Titograda. Ono što je bitno napomenuti da je samo pobjednik skupine prolazi u elitnu rundu Lige prvaka, a cijeli raspored kao i sve ostale informacije možete pronaći na našoj web stranici futsaldinamo.hr te u preskitu kojeg ste mogli naći na vašim stolcima. I to bi ovako kratko bilo to. Evo, dobar dan svima i hvala što ste došli na, na konferenciju. Ali je to sve fino opisao, ono kaj ja mogu najaviti, onako što je odigrano finale, kad je završio finale, prvo pitanje svih je bilo kad je Liga prvaka, kad je Liga prvaka, i to se ponavlja sad već od onda, od tog šestog mjeseca do sad. Tako da kod ove prije utakmice nisu ni bile bitne, sve je bilo, meni je bilo bitno da ekipa ne razmišlja tako, a sad kad smo završili ovaj prvi dio, došao je taj, ajmo reći, najljepši trenutak možda u sezoni, gdje će Dinamo prvi puta nastupati u Ligi prvaka. Zahtjevna skupina di, sajmo reći, Poljaci su nam glavni konkurenti za prolaz, a Titograd i Orebro ipak su, ja mislim, jednu stepenicu ispod ove dvije ekipe. Pa evo, u srijedu onda očekujem utakmicu možda koja će odlučivati u prolazu, mada nećemo podcijeniti nikoga i snimili smo i Šveđane i Crnogorce i sve utakmice će biti sigurno zanimljive, ali mislim da će se ipak Poljake i nas malo više pitati o prolazu, da su to dvije ekipe koje su kvalitetnije od ostalih. Tvoje viđenje turnira? Prije svega, dobar dan svima. Evo ga, trener je više manje rekao kakva je situacija. Napokon smo dočekali da je Dinamo domaćin Lige prvaka. Ne treba bježati od uloge favorita. U grupi smo sa prvacima ostalih država, kao što ste nabrojali prije samog početka. Respektiramo sve, dobro smo se pripremili s prvim danom priprema i tempirali smo neku formu da smo u najbitnijim danima sezone i najbolji. Ja se nadam da ćemo to i dokazati kroz ovaj tjedan. Što je Matija spomenuo, ako ćemo gledati neku kvalitetu ekipa, u srijedu bi trebala biti najzahtjevnija utakmica, ali svaka ekipa dolazi tu sa pravom nade i prolaska, ali ja mislim da su mi ti koji trebamo potvrditi status favorita i ući u elitnu rundu. Ima i sa dvoranom da idemo i to, dok je ovo ipak prvi puta igraš protiv nekih ekipa koje su iz drugih zemalja. Ja moram reći da ovi naši reprezentativci poznaju neke igrače ili Poljaci, Crnogorci, evo Šveđani manje. Sada tamo izbornih pona, nemam jednog igrača jer su sve stranci, ali recimo tu je možda razlika u pripremi u upoznavanju igrača, znači mora se pogledati možda evo koji videoklip više i snimiti pogledati koja utakmica više da bi se dobila nekako stvarna vrijednost protivnika. Mada je i opet i to malo teže, jer su drugačije opet težine liga i u Poljskoj i u Crnoj Gori nego u Hrvatskoj. Tako da pripremili se jesmo, igrače smo iz protivničke iskautirali, ali onda opet teren će dati najviše odgovora. Ali to je najveća razlika u upoznavanju ekipa. Je samo jedan igrač koji je u reprezentaciji, a oni su tamo najdominantnija ekipa lige i osvajači zadnje dvije godine su osvojili prvenstvo. A imaju 6-7 stranaca imaju ekipi, tako da domaći igrači gotovo da i ne igraju. Bio na Ligi prvaka. Moj fokus sigurno nije bio na Ligi prvaka i to može potvrditi slačionica. Evo, kao što sam im rekao, počeo sam skautirati protivnike prvi put ovaj tjedan. Mislim, neke sam informacije dobio, srećom imamo Antona Bačića koji je u Poljskoj sad trener, pa sam onda od njega redovito dobio informacije o kvaliteti Lubave.
Despotović je igrao u Poljskoj, Modušan, naš trener golmana je također igrao u Poljskoj, pa onda poznaje njihovu scenu. Za Crnu Goru imamo špijune sa druge strane, isto za Švedsku mi je bilo možda i najlakše. Tako da nije fokus, uspjeli smo s igračima, smo razgovarali, pametni su to dečki i uspjeli smo riješiti, nekako smo, što je Prga rekao, tempirali smo formu korak po korak od Superkupa pa početak prvenstva, tu je bila i reprezentacija isto koja je imala bitne utakmice, a znate da naših pet igrača je u reprezentaciji, ali velim, uspjeli smo odraditi ovaj prvi dio, biti fokusirani, imali smo taj kiks u Dubrovniku gdje opet moram reći pod navodnicima, KIXSELL je Square, odlična ekipa, to potvrđuje sa prvim mjestom na tablici, još ih niko nije pobjedio. Tako da smo se uspjeli doći do Lige prvaka, ajmo reći, razmišljajući ono što je prije, ali kažem, opet smo nekako jednim okom ili misli su opet išle prema toj Ligi prvaka, naravno da svi se žele pokazati, dokazati opet na velikoj sceni, a Liga prvaka to je. I nastupe prve u Ligi prvaka, evo malo više od 24 sata nas dijelio te, kako bi rekao, i za klub važne i povijesne utakmice. Naravno da se o tome razmišljao, evo tu bi prije svega spomenuo predsjednika kluba koji je uvijek ambiciozan i dosta njega i podržava u tome, i kad je on od prvog dana spominjao tu Ligu prvaka, svima je to izgledalo kao daleka budućnost, a evo nas, tu smo sada, doslovno sutra nastupamo i jedva čekamo.